Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u Županijske teme. Sportskom rekreacijom ili tjelesnom aktivnošću bavi se 38% građana Hrvatske, među kojima samo 12% to čini 3 do 4 puta tjedno, a samo 9% 5 puta tjedno ili češće. Tjelesna aktivnost češća je navika stanovnika velikih gradova, visokoobrazovanih 30-godišnjaka na višim pozicijama i s višim prihodima, te učenika i studenata u dobi od 15 do 20 godina. To su najnoviji rezultati istraživanja Središnjeg državnog ureda za šport koji je proveden u lipnju, a u svrhu izrade nacionalnog programa sporta i utvrđivanja stanja o tjelesnoj aktivnosti građana. E pa moje gošće danas u studiju upravo o toj temi znaju sigurno više od ovog prosjeka od 38% ljudi koji se bave nekom fizičkom aktivnošću, a redom ih pozdravljam. To je Barbara Tunjko ispred Zajednice sportova Primorsko-goranske županije. Dobar dan. Dobar dan. Matea Knez, diplomirani instruktor grupnih fitness programa, iako ima dosta tih naziva, ali nekako sam ovo izdvojio, u redu je. U redu, dobar dan svima. Pozdrav i Roberta Dragičević, organizatorica Sva lica Platka. Pozdrav i dobrodošli. Pozdrav svima, hvala. 38% građana u Hrvatskoj, nekako taj podatak iz moje perspektive zvuči ne toliko loš, međutim, evo ga, vi ste cijeli život u toj nekoj rekreaciji, sportu i ostalo, pa kako vama zvuči, Barbara? Pa mislim svega, da je nekako... Dobar dan. Prije svega mislim da je nekako u nekom prosjeku, jer Primorsko-goranska županija je radila to istraživanje kada se pripremala strategija sporta u našem kraju i tu smo negdje u tim okvirima. Mislim da nekakvih 33% je tih građana koji smo im editirali ovdje da se aktivno bavi nekakvom rekreacijom. Pa te praktički cijeli svoj život u tom nekom kretanju zajedno s ljudima koji se kreću, koji vole rekreaciju i sport. E, kako ti doživljavaš ove rezultate, kasnije ćemo ih i malo podrobnije i nekako i pogledati i ispričati, ali ovako na prvo. Pa ja vjerujem da kad bi se ti rezultati uporedili sa nekim rezultatima iz prošlosti, da bi sigurno pokazali porast. Ono što mogu reći sa naše strane je da stvarno nekako vidim da se dosta i udruga i pojedinaca i samih, znači, gradova i županija uključuje u te nekakve javnozdravstvene projekte kojima se cijelo vrijeme nastoji potaknuti građane da se aktiviraju. Danas postoji stvarno široka lepeza razno raznih programa i aktivnosti u koje se mogu uključiti, što će pokazati i ovi hvale vrijedni projekti koji se provode, tako da stvarno mislim da nekako, ja gledam to pozitivno, evo, i mislim da će taj broj još samo rasti. I kaže baš ovaj podatak da visoko obrazovani ljudi u velikim gradovima i sredinama, te studenti nekako najčešće idu ka tim sportovima, to je nekako i kod nas tako. Pa evo, ja bi se, nemam točne podatke iz nekakve svoje perspektive, ali složila, do sad sam bila i u studentskom sportu, tako da evo, ovaj, možda se i studentska populacija još uvijek bavi sportom i u klubovima, pa onda ostanu kasnije u tim rekreacijama. Smatram da od malih nogu biti treba što više djecu poticati da se uključe u bilo koju sportsku aktivnost, jer je onda kasnije puno teže izaći iz toga kad se od malena zavoli. Upravo to, ali evo još jedan podatak. Aktivno stari od 60 godina, samo 80% njih se ne bavi ničim. Dakle, samo 20% oni koji su stari od 60 godina, tu je prostora za proraditi kad govorimo i na razini županija i cijele Hrvatske. Definitivno. Mislim da u tom pogledu rekreacije moramo paziti apsolutno na sve uzraste. Znači, jer oni najmlađi se počinju s tim baviti, što je rekla Roberta, kad stvorimo naviku, oni će s time i nastaviti, ali vrlo je teško nekoga koji se cijeli život nije bavio niti jednom vrstom aktivnosti prionuti da se malo pokrene i da promijeni svoj način života, ali međutim zbog toga županija radi te festivale sportske rekreacije gdje nudimo stvarno veliki spektar sadržaja koji se stvarno mogu naći i osobe starije životne dobi. E, kako se pokrenuti, Matea? Kako čovjeku izazvati onaj osjećaj, ajde idemo, imam dvoje djece, troje, petero, nebitno, posao, dođem kući umoran, gladan, i kako još u danu pronaći vremena za bavljenje nekom aktivnošću? Većini je to izgovor koji upravo vi morate nekako razbiti u startu. Pa da, je, to je na neki način na teret nama koji smo u toj ulozi motivatora. Ali mislim, vjerujem da nije lako. Nisam još u toj situaciji, ali vjerujem da nije lako osobi koja, na primjer, ima jedno, dvoje djece, pa vožnja, vrtić, škola, pa njihove aktivnosti. Pa u biti dok sami dođu na red, nekako već ostanu bez energije. Mislim da tu ostaje taj prostor u kojem ljudi koji se bave poslom kao ja moraju naći jednu inspiraciju da se pozabave s tim na koji
koji način će stvarno motivirati sve građane, na koji način će napraviti programe tako da oni zaista budu interesantni. To uvijek počinje od tih ljudi koji to provode. Znači, ako vi volite svoj posao, ako uživate u njemu, vjerujem da ćete tu energiju moći prenijeti na ljude koja će ih onda zaraziti, pa možda i bez obzira što nisu krenuli od malena. Ja imam stvarno takvih primjera u našem fitnessu, ljudi koji se nisu bavili recimo u mladosti sa rekreacijom ili sportom, ali shvatili su da je to užasno važno da bi se održala njihova kvaliteta života i onda su tako, pronašli su se u tim nekim aktivnostima i u tim nekim programima. Tako da zaista moguće, ali treba se malo više potruditi. Malo više potruditi. Jedan dobar podatak i za tebe, Roberta, kaže ovako: otvoreni prostori, parkovi, priroda, čak 46% Hrvata bira za svoju tjelesnu aktivnost. Fitness centri oko 30% građana, kod kuće vježba 27%. Dakle, odlazak u prirodu i dan danas izaziva nekako najviše, odnosno najatraktivnije. Pa je, pretpostavljam da je to između ostalog iz razloga jer smo preko tjedna dosta zatvoreni, odnosno većina ljudi u školama ili radi se, znači u nekakvim zatvorenim prostorima bivamo kod kuće i onda nekako vikend, lijep dan i svi dočekaju izaći van i iskoristiti. Pogotovo evo za Rijeku, mislim da je na super lokaciji gdje imamo znači i prostore uz more na otvorenom, ali malo se možemo maknuti prema Gorskom kotaru i već smo u nekakvoj planini u totalno drugoj atmosferi i iskoristiti možemo sve što nam je na dohvat ruke. Sama se rekao da se bila aktivno uključena u organizaciju sveučilišnih igara koje su se održale u Rijeci. Jedan veliki događaj, puno studenata, puno onih koji su na sve moguće načine upravo promovirali sport i tu kulturu bavljenja sportom. Ne možda na profesionalnoj razini, ali svakako bavljenje sportom. Tako je, mislim da je to bio jedan odličan projekt i najbolje što je ostalo nakon toga su ljudi koji su se dalje u svojoj nekakvoj okolini nastavili baviti i tom promocijom sporta i motivirajući ljude oko sebe u nekakvim svojim, da li udrugama, da li na fakultetima, ali kažem u nekoj svojoj okolini dalje nastavili taj trend bavljenja sportom i poticanja drugih. Znači to je možda nekakav najbolji pokazatelj koliko je, to je takav jedan event doprinio na našem području. A svakako i ulaganja spadaju u taj dio, a to je ono za što je zadužena i županija i jedinice lokalne samouprave. Kad pogledamo Platak, stvarno je nekako ljudi akumuliraju gore cijeli svoj tjedan koji naprave na poslu i sve dođu gore i odmore se i zabave se. Festival sportske rekreacije, odnosno sporta i rekreacije na Platku, to je ono za što ljudi žive i rade cijelu godinu. Tako je, ovo je sad pred mjesec dana održan treći po redu Festival sportske rekreacije gdje stvarno se može pokazati koje sve napore Goranski sportski centar i županija uložila da bi se napravila infrastruktura, da bi nam uopće kao organizatorima omogućila da napravimo jedan ovakav festival. On je prvenstveno bio fokusiran kao obiteljski dan, zabava za svih. Od 7 do 77, kako vole ljudi reći. Skroz točno. Puno događanja vidimo od bake, djede, djedovi, unuci, unuke, svi se zabavljaju. Kakav je odaziv bio? Evo, to je ono najbitnije što svih nas nekako kad radimo to nešto i muči, da li će ljudi doći i odaziv zadovoljni? Jako zadovoljni. Mislim da je ovaj prvi put da smo stvarno postigli to nešto od čega smo krenuli kad je to krenulo kao pilot projekt. Mislim, Savez sportske rekreacije i Zajednica sportova su stvarno uložili velike napore da sva ta informacije o dostupnosti dođu na vrijeme do ljudi, da se oni tamo pojave. Nasmijena lica i nekako zadovoljni osmjesi i puno komentara nakon toga govore da smo konačno postigli ono što smo htjeli i nadamo se samo da će se taj trend nastaviti i da će čim više ljudi dolaziti ne samo na Platak nego na sve sadržaje koje naša županija nudi. Uh-huh. Mateja, gledajući onako ukupno, više žene, muškarci treniraju, ko se više odaziva ili tu nema nekog pravila? Kako su iskustva? Pa zavisi od programa koji se nude, naravno. Programi koji su više onako grupnog tipa mogu reći da više privlače žene, iako privlače i muškarce, naravno ako su prilagođeni njihovim potrebama. Ali ja bi definitivno rekla da tu ne bi trebalo biti nekakvih barijera. To je, rekreacija je otvorena za sve. Neko će se pronaći u nekakvom body and mind programu, neko će se pronaći u nekom plesnom
obveznom programu, neko možda više u nekakvom programu koji koristi rekvizite. Tako da potrebno je samo da osoba krene i da na neki način počne istraživati, jer možda ako nema iskustva, možda samo treba krenuti ispitivati šta mu više odgovara, što u njegovom tijelu više treba. Tako da kad se uđe jednom u taj proces, mislim da je onda puno lakše naći nešto za sebe. Jučer je održan upravo jedan od takvih programa, odnosno ples. Što je to točno bilo? Kako je bilo? Pogledat ćemo kasnije prilogu, ali kratko uvodno. Pa da, mi u svom fitness centru, Snatch Fitness i Trening Centar na Kantridi, u biti konstantno održavamo razno razne programe, pa smo tako i sudjelovali u festivalu sporta i rekreacije i često se odazivamo i bili smo i dio i homosi teča, tako da ovo je bio samo još jedan u nizu od evenata kad smo organizirali trening na otvorenom i htjeli smo pokazati ljudima da smo aktivni kroz cijelo ljeto i da nam se mogu priključiti učiti, bez obzira što su visoke temperature, čim malo padne sunce, mi smo vani na zraku, da li ples, da li neka druga vrsta rekreacije, ali u biti kroz cijelo ljeto smo aktivni, tako da nema izgovora. Još jedino nije bilo po snijegu, pretpostavljam, ali Platak je blizu gore, pa bilo je po snijegu, ili? Nije, ali će biti. Ali evo, u najavi, zašto ne? Evo, pa sad ćemo i pogledati kako je zapravo izgledalo jučer na tom jednom zajedničkom plesu, ko je tamo sve bio, kako su se ljudi zabavili u 3 minute priloga. Ljeto nije samo zaljenčarenje i izležavanje na plaži. Ovog ljeta ugasite svoja računala i televizije i družite se sa pravim, a ne virtualnim prijateljima. A kako izgleda pravo aktivno ljetno druženje, pokazale su nam cure iz Snatch Fitness i Trening Centra i udruge Čikaz iz Rijeke. Fitness program koji je inspiriran plesom. Plešemo zato što to volimo. To je naš način kako se krećemo, naš način kako se rekreiramo, ali provodimo i druge programe, ne samo plesne. Ovo je sad samo ovako nešto što možete vidjeti iza mene, način kako ovdje cure i dečki se kod nas rekreiraju. Nažalost, dečki nema toliko puno, ponekad za lut tako i. Muški članovi možda su se jučer sramili doći i zavrtiti kukovima ispred kamera, no zato se toga nije sramio nježni spol ovog veselog društva. Ovo nije samo ples i rekreacija, kažu. Prije svega je to prijateljstvo. Nalazimo se, slave se rođendani, vjenčanja, novorođene djece. Evo, danas konkretno slavimo jednu diplomu. To mi je ispušni ventil, psihoterapija, vjerujte. Ne možete izaći, da nemate osmijeh na licu. Aktivnim i nasmijanim curkama pridružila se na plesnom tulumu i gošća iz Dublina, bivša instruktorica zumbe Čika Stima. Podijelila je s nama svoja iskustva o rekreacijskim navikama Iraca. Drugačija je situacija zbog općenito klime, znači nije ljeto vruće kao ovdje, tako da nema neke određene razlike. U trenizima ima tokom cijele godine razlike, što oni puno manje. Dakle, mislim, imaju treninge na primjer jednom tjedno ili najviše 2 puta tjedno, nije toliko aktivno kao ovdje mi. Zato obucite svoje plesne cipelice, na trenutak ispustite mobitele iz ruke i zaplešite zajedno s curama i dečkima iz Snatch Fitness i Trening Centra. A poslije treninga uvijek se stignete i okupati.
Vidjeli smo, kupale su se cure prije svega i djevojke, žene u znoju, ali to je dobro, tako? Cijedilo se, to je bit treninga, tako? Pa da, to je onako jedan sretni znoj, ja bih rekla. To je gušt, jer u biti sve se nekako radi sa osmijehom. A vjerujem da je to najvažnije za motivaciju. Nekom će to možda biti ples, nekom će to možda biti nekakav kardio program ili nešto drugo, ali eto, kad se pronađe to nešto i kad se to radi sa guštom, ja mislim da onda jedva čekate taj dan, a nije ono, ajme, joj, danas je trening, joj, ne da mi se ići nigdje. Tako da, u biti, to je nekako naša želja, ono, to je naš cilj. A i vjerujem i ovih drugih projekata koji se odvijaju u prirodi, kao što je ona rekla, stvarno čovjek ima potrebu malo otići u prirodu. Da, doći, družiti se, biti u prirodi, biti na zraku. To su sve neke stvari koje možda ponekad zaboravljamo, kao što kažu u prilogu, zabijemo se u taj virtualni svijet i zaboravljamo šta je oko nas. Eto, možda samo spustiti mobitel, ugasiti televizor, izaći izvan kuće i to će krenuti svojim putem. Samo po sebi još kad te neko malo motivira. Da. Svalica Platka. Tamo krajem 8. mjeseca, onda nešto poslije malo sredine. Događa se, što je to točno Sva lica Platka, koje su to lica Platka i kako ste zamislili taj događaj? Sva lica Platka je evo prvi događaj tog naziva na Platku, 19.8. jednodnevni, cjelodnevni događaj koji stvarno poziva svih, znači apsolutno bez obzira na nekakvu dob, znači nema nikakvog ograničenja jer smatramo da će svako pronaći svoje lice Platka i koje će ga zainteresirati i kojem će se moći pridružiti, odnosno koje će više otkriti. Zamišljeno je, znači, sastoji se od sportskog dijela, natjecateljskog karaktera, turnira u odbojci na pjesku, 3-3, znači ipak nekakva rekreacija gdje će se biti miješane ekipe sa jednom curom obavezno u ekipi. Zatim mali nogomet, 5+1, znači isto više rekreativnog tipa jer je cilj stvarno da se svi uključe, ne moraju nužno biti u najboljoj formi. Košarka 3-3, te tubing, odnosno sanjkanje, ljetna vrsta sanjkanja, znači spuštanja u gumi koja će imati, znači, dječju trku i trku za odrasle. Ajde, te dvije kategorije smo ipak odvojili. To je ono što je nekakvog natjecateljskog karaktera. A drugi dio odvijat će se većinom ispred malog doma Sušak na Platku, gdje je zamišljena lounge zona za nekakvo opuštanje, gdje će ljudi moći družiti, popiti nešto, pojesti, odmoriti, leći, ali isto tako opustiti se, znači, uz radionicu joge, zatim uz kaduljanje i gong kupku. Kaduljanje. Tako što je. Što bi to točno bilo? Evo, za to možete otići pogledati na stranicu, znači www.platak.hr Sva lica Platka ili na naš Facebook event Sva lica Platka i tamo ćemo objavljivati sve detalje da sad baš ne otkrijemo sve. Tako je. Ko se može prijaviti gore? Da li otvorenog tipa, pozivno prema nekim ekipama, kako se to zamislio? Ovako, znači što se tiče tih natjecateljskog dijela, znači odbojka na pjesku, nogomet i košarka imaju prijavnice, one će od idućeg tjedna biti dostupne na internetu i ograničeni smo jedino vremenom jer je to jednodnevni event, tako da je do 12 ekipa nekakav maksimum da bi se to moglo održati i evo, ko prvi, njegovo. A sve ostalo, znači, nije ograničeno brojem, znači sve na licu mjesta do početka tog odabranog događaja možete se prijaviti kako, znači, na radionice, tako i na tubing natjecanje. Također, znači, ukoliko roditelji žele sudjelovati na nekom od sportskih natjecanja, ne moraju brinuti za svoju djecu. Imat ćemo tamo, znači, organiziranu igraonicu za djecu sportsku, te kreativnu od radionicu. Od koliko godina da znam da li ću povesti djecu? Znači, također nije, znači, evo, od 3 godine super, na dalje. Super, tamo 3 mjeseca i par ovih dana. 3 godine i par mjeseci, da. Sjajno. Tako da, djeca će također u suradnji, znači, sa Art Mašinom smo dogovorili kreativnu radionicu gdje će se izrađivati medalje koje će kasnije biti dodijeljene pobjednicima. I u biti na kraju svih pozivamo da nam se pridruže u panoramskoj vožnji žičarom. Znači, ovo je jedinstvena prilika da se popnete žičarom dok nema snijega i skrcate na vrhu i uz akustičnu gitaru, znači jednu ambientalnu glazbu, pogledate, nadamo se, lijepom vremenu zalazak sunca, uzmete svoj jastučić, odmorite
odmorite, znači pustite se i zaboravite radni tjedan i uživate u vikendu, nakon čega slijedi jedno spuštanje, lagana šetnja turističkom stazom, da ne zaboravimo ono kretanje i aktivnost o kojoj smo prije pričali. I večer ćemo završiti, za sve koji budu do tada izdržali, sa zabavom u lounge zoni koja je planirana do nekakvih jutarnjih sati, do 2 sata ujutro. Znači od 10 ujutro do 1-2 ujutro. Treba biti u dobroj formi. Treba stvarno biti u dobroj formi. Malo kod Mateje doći pripremiti se u biti za taj tjedan gore na Platku. Postoji neka kotizacija za ove ekipe koje se natječu. U to je nešto i uključeno, pa ukratko samo da ljude malo zainteresiramo. Tako je, znači evo stavili smo stvarno simbolične naknade za sudjelovanje koje uključuju osim same organizacije, znači i ručak, uključuju tu vožnju žičarom, piće dobrodošlice, spust tjubingom za probu, evo tako da smo probali i tim ljudima omogućiti da i on osim tog turnirskog dijela da se uključe i u ostala lica Platka. Barbara, znam da voliš jako odbojku, je li tako? Pa me zanima, je li to, jeste možda istraživali, je li to teren sa najvišom nadmorskom visinom, barem u Hrvatskoj kad govorimo o odbojci na pjesku? Ja vjerujem da u Hrvatskoj je sigurno, da. U Hrvatskoj sigurno? U Hrvatskoj sigurno. Eto je. Tako, kako igrati na 1000 i nešto metara? Mislim da je ovo dobar uvod da ljudi dođu i probaju, pa ćemo onda biti ambiciozni i na zimu organizirati nekakav turnir u Pantericama, recimo. Što tako? Zašto ne? Znači, sve smo krenuli u tom smjeru. Popularna je sad odbojka u biti ne na pjesku, nego na snijegu, tako na snijegu. Da postoji liga, pa evo nikad se ne zna, možda i Platak bude domaćin. A mi ćemo napraviti na ledu, pa odbojka na ledu, ko zna kako bi to izgledalo sa Čepićima dole. Sad ćemo odmah zvati tamo Lovran, KBC Sušak, da se pripremimo. Da budu direktno tamo. Mi ćemo pogledati u biti kako to izgleda, odnosno što Platak sve nudi u 60 sekundi. Platak uvijek iza sve. Lijepo zvuči, tako ako ništa. Stolica, Platka, Platak uvijek iza sve. Platak, Mateja, kad smo gore na Platku onda? Pa evo, 19. Ne? Što svoje cure jedne napraviti? Da, gore, malo definitivno zumbu. Ih moram odvesti na jedan tubing. Prije toga ćemo napraviti neko zagrijavanje za sve sudionike. Za sve sudionike. Dogovoreno. Zanima me, koji su najčešće okidači kod ljudi da se uopće krenu baviti nekom aktivnošću, da upišu neki od programa koji god to bio? Šta najčešće kaže? Ja sam došla zbog čega? Ili došao zbog čega? Pa najčešće ljudi žele promijeniti fizički izgled, odnosno doraditi... Lice malo veći, nos manje, da, da, uši, boja oči i to. A onda sa vremenom ja bih rekla da na neki način osjete i te druge dobrobiti. Ne samo tu fizičku transformaciju, nego u biti taj osjećaj sreće i zadovoljstva, samopouzdanje, onda to druženje u biti koje je jako važno i koje mi smo svi na neki način društvena bića, pa to je ono što te može, ja mislim, povesti puno dalje nego što i misliš. Tako da dolaze stvarno sa različitim, ajmo reći, željama, ali treba biti realan isto tako kad dođu mjesec dana prije ljeta i kažu je sad ja bi se pretvorila u Claudio Schiffer, to onda baš nije realno, tako da to mora biti jedna aktivnost koja je konstantna. Evo, upravo u tom smjeru nekako idu ova istraživanja, kažu da ljudi osim zdravlja koji ipak na prvom mjestu najviše vježbaju kako bi poboljšali kondiciju, njih 38%, opustili se 37%, bili s prijateljima, evo važna komponenta u cijelom ovo, mi onda dalje zabavili se, poboljšali svoj izgled, kontrolirali težinu i poboljšali tjelesnu izgled. Dakle, sve manje više uključeno u to. Vježbanje ljeti. Vjerujem da je malo napornije zbog samih temperature koje vladaju, ali ima li kakve razlike, što se savjetuje, kakve vježbanje ljeti?
Pa moram priznati da smo se dosta iznenadili. Obzirom, dobro, mi ne postojimo dugo, godinu i pol dana imamo baš otvoren taj centar, tako da nam je ovo drugo ljeto, ali moram priznati da smo se iznenadili ugodno, što na neki način ide u prilog i ovim brojkama. Sezona vježbanja puno duže traje ove godine i ja bih rekla da stvarno dosta ljudi ima u sedmom mjesecu koji treniraju, osmi je uvijek nekako malo slabiji jer je to više manje zbog godišnjih odmora. Ali dosta ima ljudi, aktivni su, ugodno je jer unutra imamo i klimu. Tako da netko ko, na primjer, izađe vani na plus 30-40, možda će mu se čini da je nemoguće da vježba, ali moguće je. I druga stvar, to mogu biti aktivnosti malo nižeg intenziteta, tako da tijelo opet nije preopterećeno i naravno povećano unos tekućine i elektrolita koje tijelo znojenjem gubi ljeti u puno većem obimu. A uvijek postoji onaj gušt na kraju treninga, ići se baciti u more, kantrida je hvala Bogu 2 minute, tako da sve to dobiva, ajmo reći, jedan poseban gušt. Uh-huh. Po onoj pjesmi bolje u planine nego na more, jer stvarno ljudi prepoznaju i ljeti ove Plata kao mjesto gdje će provesti svoj tjedan, da li pretpostavljamo češće vikend nego kroz tjedan? Pa apsolutno da. Mislim, na Platku je u startu nekakvih 6 stupnjeva manje nego u centru grada. Znači, to može komodno biti nekakva vodilja. Puno ljudi ne podnosi vrućine i gore se stvarno opet i dalje uz visoke temperature može uživati, baviti se nekom rekreacijom sa puno možda manjim osjećajem težine prilikom vježbanja, kretanja. Uh-huh. Evo možda neki par minuta ostalo do pred kraja emisije, neki savjeti možda za kako početi sve, odakle krenuti, da li pozvati nekoga sam, doći gdje, kako u biti napraviti onaj glavni odlučni korak? U biti najbolje je samo krenuti, ne razmišljati puno. Da li će to biti plivanje, da li će to biti Platak, da li će to biti fitness centar, da li će vas povući neki prijatelj. Stvarno čovjek se ponekad izgubi u tom silnom planiranju. Tako čula sam par puta od nekih žena koje kažu ne mogu krenuti trenirati dok si ne kupim tajce, dok si ne kupim tenisice. Ništa to nije važno jer sve će to doći usput. Samo treba krenuti i nemojte čekati taj trenutak, nego samo krenite, a sve ostalo će doći. Bilo ljeto, bilo zima, to ne mora biti prvi u mjesecu, niti mora biti 10. mjesec kada krenu sve obaveze iz škola i tako dalje. Jednostavno samo krenite. Možda će nekom trigger biti upravo Platak, možda će nekom biti plivanje po ljeti, pa će mu goditi ta fizička aktivnost, pa će tu malo probuditi potrebu, a možda će to biti jednostavno neki fitness centar koji će ga aktivirati. Šta god da je, jednostavno treba otvoriti um prema svemu tome i samo krenuti. Prvenstveno za svoje zdravlje, onda sve ostalo. Tako je. Obavezno ponijeti nešto duge robe gore na Platak tog dana. Uvjerili ste se i sami nedavno. Da, tako. Evo, svima bi ipak ih podsjetili koliko god 19. Da je bilo, vruće u Rijeci. Ujutro im se činilo da nema šanse da se smrznu još narednih par mjeseci. Na večer na Platku stvarno nešto za obuć, nešto duge rukave, tako da to ne bude razlog zbog kojeg idu doma ranije. Uh-huh. Kažu ove statistike, 4 sata sjedenja dnevno provede jedan prosječan Hrvat na svom poslu. Barbara, jesi ti sebi izračunala svoje vrijeme sjedenja ili... Ja mislim da bi ona bila daleko iznad prosjeka, ali ne samo ja, svi mi koji radimo uredski posao, ali to je zapravo samo još jedan dodatni razlog da se pokrenemo. Puno se priča o tome, puno se usmjerava, vjerujem da će do velikog broja ljudi stvarno i doći ta svijest da... Se što više kreću. Da budemo ispod prosjeka onda. Izvrsno. Djede, cure moje, hvala vam puno na gostovanju. Želim vam puno sreće u vašim programima. Dobrog vremena, što više djevojaka, žene i muškaraca, dobroga zdravlja. Eto, hvala. Svi ćemo biti sretni. Hvala puno. Hvala. A hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama u županijskim temama. Vidimo se da li na otvoreno, da li u fitness centru, da li na Platku. Bitno je da se krećemo. Lijep pozdrav i doviđenja.